Povijest naše škole započinje 3. srpnja 1974. kada je položen kamen temeljac za novu osnovnu školu i dvoranu tjelesnog odgoja u naselju Sopot. Svojim prvim đacima škola je otvorila vrata 10. rujna 1975. Bila je opremljena najsuvremenijim tehničkim pomagalima i mogla je primiti oko 1000 učenika. Prva velika svečanost nastavnika i učenika održana je 16. rujna 1975. a svečano otvorenje škole 21. studenoga 1975. Ime osnovna škola Ivo Andrić dobila je prema književniku Nobelovcu koji je umro 13. ožujka 1975. godine. Školu je svečano otvorio Andrićev prijatelj, književnik Gustav Krklec. Prva školska godina 1975. i 1976. započela je sa 1150 učenika, redovite nastave u 42 odjela i 80 djelatnika, da bi se broj učenika do kraja te školske godine popeo na 1410, što je već za 400 učenika premašilo kapacitet škole koji je bio predviđen prilikom gradnje. Prevelik broj učenika stvara teškoće sve do izgradnje škole u naselju Travno. Do tada je već škola radila u 3 smjene s 56 odjela i 2049 učenika. Sljedećih 10 godina škola je imala od 1200 do 1500 učenika. Tek školske godine 1984-1985. došlo je do opadanja broja učenika. Neke od poznatih osoba koje su pohađale osnovnu školu Ive Andrića su TV voditelji Mislav Togonal, Krešimir Mišak, Joško Martinović, glumci Jasna Biličić, Enes Vejzović, Jelena Vukmirica, nogometaši Silvio Marić, Ante Ćorić i mnogi drugi. Misija škole je Osposobljavanje učenika Za cjeloživotno Učenje I primjenu stečenog znanja i vještina u svakodnevnom životu. težimo školi koja će se na suvremeni sustavan način poučavanja poticati i napređivati intelektualni, tjelesni, estetski, društveni, moralni i duhovni razvoj učenika uz kvalitetne učitelje. spremne na dodatnu edukaciju i cjeloživotno obrazovanje.
naše škole stvoriti školu koja će biti otvorena, interaktivna, umrežena, opremljena suvremenim nastavnim sredstvima i pomagalima, okrenuta pozitivnim promjenama. Želimo razviti dobar partnerski odnos s roditeljima i lokalnom zajednicom, a učenike potaknuti da motivirano izvršavaju svoje školske obaveze te da se aktivno uključe u život i rad škole. A kako ćemo to postići? Motiviranjem učenika da se maksimalno uključe u život i rad škole. Razvijanjem kulture ponašanja i moralnih vrijednosti naših učenika. Razvijanjem ekološke, zdravstvene i građanske kulture. Razvijanjem demokracije u školi. Uklanjanjem neuspjeha u savladanju nastavnih programa, aktivnijim uključivanjem roditelja i lokalne zajednice u školske aktivnosti. Sada ćemo vas voditi u obilazak našega grada. Servus dragi Zagreb moj, kaj se skrivaš v megli toj, kaj da bi se nekaj sramil, ti se nemaš sramit kaj, sad sem tu, ipak sem tvoj. Servus dragi Zagreb moj. Zrinjevac, odnosno trg Nikole Šubića Zrinskog, Zagrebački trg i perivoj s alejom platana. Izgrađen 1892. najstariji od 7 zagrebačkih donjogradskih trgova koji čine takozvanu zelenu ili lenuciju potkovu. Prostire se na površinu od 12.540 metara kvadratnih. Park je sa svih strana obljubljen platanama, osim u sjeverni rub gdje su posađeni javor i lipa. Na sjevernom dijelu Zrinjevca smještena su poprsja hrvatskih značajnih ličnosti Julija Klovića, Andrije Medulića, Krsta Frankopana, Nikola Jurišića, Ivana Kuljevića Sakcinskog i Ivana Mažuranića. Trg Bana Josipa Jelačića, skraćeno ga se naziva svakako Trg Bana Jelačića, Jelačićev trg, lokalno je poznat i kao Jelačić plac. Stariji nazivi su Trg Republike i Harmica. Na tom trgu su se dočekivali razni povijesno-politički i povijesno-sportski događaji. Njime dominira kip Bana Josipa Jelačića, kipara Dominika Fernkorna, danas okrenut prema jugu. Kad je kip 1866. godine prvi put postavljen na trg, gledao je prema sjeveru, iz razloga što u to doba južni dio grada još nije postojao, već su to još bile oranice i male seoske nastambe. Kip je gledao na centar grada, Markov trg. Zagrebačka katedrala, ili punim imenom Katedrala Uznesenja Blažene Djevice Marije i svetih Stjepana i Ladislava, najveća je i najmonumentalnija hrvatska sakralna građevina, jedan od najvrijednijih spomenika hrvatske kulturne baštine, izgrađene u neogotičkom stilu. Katedrala je majka svih crkava u Zagrebačkoj nadbiskupiji. Zagrebačka katedrala dugačka je 77, a široka 46 metara. Zvonici katedrale imaju 8 zvona, 5 ih visi u sjevernom, a 3 u južnom zvoniku, od kojih je najveći zvono Presvetog Trojstva iz 1843. godine, a teško je 6,5 tona. U svakom zvoniku smješten je po jedan sat promjera 320 cm i teški oko 600 kg, a zanimljivo, za izradu novih satova utrošeno je 8 tona bronce i mjedi. Kamenita vrata jedan su od najbolje očuvanih spomenika starog Zagreba. Riječ je o zgradi oblikovano poput pravokutne kule s kolnim prolazom. Dio su obrambenog sustava Zagrebačkog gradeca. Jedina su od vrata koje postoji još i danas. Sagrađena su u 13. stoljeću, a svoj današnji oblik dobila su 1760. godine. U prozlu vrata smještena je kapela sa slikom Majke Bože od kamenitih vrata, zaštitnice grada. Grički top jedna je od zagrebačkih znamenitosti.
Top svakoga dana pucnjem označava podne, a prvi put se takav način označavanja podneva dogodio 1. siječnja 1877. godine na inicijativu gradskog vijećnika Đure Deželića. Mome gradu iznad sebe darujem toplinu sjete, kada vjetar s medveščaka krošnje javora zaplete, kad udari zgriča podne preko trga prema jugu, golubovi kad polete prema nebu kao drugu. Zagrebačkim ulicama cesta mog života teče, njegova me radost vlaži, njegova me rana peče. Zagrebačkim ulicama cesta mog života teče, njegova me radost vlaži, njegova me rana peče. Crkva Svetoga Marka jedan je od najstarijih građevnih spomenika grada Zagreba, a smještena je na trgu Svetoga Marka kao i Hrvatski sabor. Crkva Svetoga Marka Evanđelista zaštićeno je kulturno dobro Republike Hrvatske. Crkva Svetoga Marka u Zagrebu jedna je od najstarijih zagrebačkih građevina, što potvrđuju romanički elementi nađeni na pročelju crkve. Što se tlocrtne dispozicije tiče, Crkva Svetoga Marka trobrodna je dvoranska građevina s trolisnim zaključkom na istoku. Unutrašnjost crkve podijeljena je na brodove 4 masivnim obilnim stupovima. U crkvu se može ući kroz zapadni i južni portal. Tunel Grič u Zagrebu je tunel ispod Gradeca koji povezuje Mesničku i Radićevu ulicu, a okomitu izlazi na 3 mjesta u ulici i jednom u Tomićevu ulici prema jugu. Tunel je dugačak 350 metara, svojim većim dijelom širok je 3,2 metra, dok je u središnjem dijelu širok 5,5 metara. Ulica je jedna od najdužih i najstarijih ulica u Zagrebu. Proteže se od trga Bana Jelačića na istoku preko Črnomerca na zapadu grada pa sve do Vrapča i ima više od 500 adresa. Dana 14. listopada 1895. u Zagrebu svečano je otvorena kazališna zgrada za oko 750 gledatelja u kojoj danas djeluje Hrvatsko narodno kazalište. Neobarokna zgrada HNK je remek djelo kasnog historizma austrijskog arhitekta Ferdinanda Fellnera i njemačkog arhitekta Hermana Helmera. Hrvatsko narodno kazalište u Zagrebu središnja je i najstarija kazališna institucija u Hrvatskoj u kojoj djeluju 3 ansambla, operni, dramski i baletni. Godišnje se izvede najmanje 12 premijera, što uz 20-ak repriznih naslova rezultira s više od 220 scenskih izvedbi po sezoni. Kao središnja nacionalna kuća, Hrvatsko narodno kazalište u Zagrebu njeguje raznovrsan program, te uz uprizorenja dijela domaćih autora različitih stilova i razdoblja izvodi i dijela klasičnog i suvremenog svjetskog repertoara.
sne. Dobra večer Zagrebe, tvoja svjetla maze me, sa nebesa gleda me, osmijeh taj ne prestaje, sa nebesa gleda me, osmijeh taj ne prestaje. Današnje druženje ćemo završiti sa najpoznatijim Andrićevim citatima. Ljubav kad je iskrena i duboka, lako oprašta i zaboravlja. Toliko je bilo u životu stvari kojih smo se bojali, a nije trebalo je živjeti. Mladost je sretna doba u kojoj čovjek počinje vjerovati u sebe, a još nije prestao vjerovati drugima. Što ne boli, to nije život. Što ne prolazi, to nije sreća. Čudno je kako je malo potrebno da budemo sretni. I još čudnije kako nam često baš to malo nedostaje.